Zorn. Važna značka. Je li redi ono pravilo šta je na stolu ponuđeno? Ne. Niti... Nećemo, ovo je samo ovo iza oružja, ništa drugo. A mi smo čak i akademsko. Najboljih rezultata rada policijske uprave, od kada ja znam da policijsku upravu, dakle, radi tamo da sam 6. godine, 36 godina, stvarno jedna izvanredna akcija, vrhunski vođena, vrhunski rađena i vrhunski realizirana. Dakle, mogu slobodno pohvaliti službu krim policije i specijalizirani odjel općeg kriminaliteta koji je stvarno dao truda i vremena i da se ovako jedna akcija dovede do kraja. Radi se o teškim kaznenim djelima, radi se o izuzetno snalažljivom, opreznom počinitelju i počiniteljima gdje je stvarno trebalo dati dosta truda i svega onoga što čini naš policijski posao. U službi kriminalističke policije dovršeno je više mjesečno služeno kriminalističko istraživanje nad 53-godišnjakom osumnjičenim da je počinio ukupno 9 kaznenih djela razbojništava iz članka 230 stav 2 u svezi stav 1 KZ-a u novčarske ustanove i to u razdoblju od 3. rujna 2009. do 17. prosinca 2021. godine. Dakle, u kontinuitetu u rasponu od čak 13 godina. Kao i jedno kazneno djelo nedozvoljeno posjedovanje izrade nabavljanja oružja ili eksplozivnih tvari iz članka 331 stav 3 KZ-a te nad 52-godišnjakom koji je kao supočinitelj zajedno s već spomenutim 53-godišnjakom počinio jedno kazneno djelo razbojništva iz članka 230 stav 2 od dana 17. prosinca 2021. godine kao i jedno kazneno djelo krađe iz članka 228 stav 2 KZ-a. Uničeni 53-godišnjak i 53-godišnjak su uz kaznenu prijavu Županijskom državnom odvjetništvu u Šibeniku predani pritvorskom nadzorniku Policijske uprave Šibensko-kninske, a nakon ispitivanja od strane županijskog odvjetnika i suca istrage određen im je istražni zatvor u trajanju od 30 dana.